I tijekom ove sezone smo se iz tjedna u tjedan susretali s temama koje se nalaze izvan svima nam dobro znanih okvira. To je razlog zašto su sve one, nekome više, a nekome manje, čudne. No to ih ne čini manje stvarnima, jer čudnim se naziva tek ono što je neuobičajeno ili nepoznato ljudskom iskustvu i znanju. I tradicije su pomalo čudne, a naša je tradicija već nekoliko godina da sezonu emitiranja Na rubu znanosti završimo malim izborom priloga o čudnim temama iz protekle sezone. Ovo je šesta takva emisija po redu koju smo, kao i obično, jednostavno i nedvosmisleno nazvali Čudno. Dobro večer. Tehnika transcendentalne meditacije već odavno nije nepoznata na zapadu. S nama je već 40 godina. Podvrgavalo je se i svakojakim istraživanjima, pa se može reći da je riječ o jednoj od najistraživanijih duhovnih tehnika po pitanju zdravstvenih dobrobiti. Ipak, neki njeni dijelovi, poput jogijskog letenja, i dalje izmiču potpunom objašnjenju. Ili možda ne. Pa transcendentalna meditacija je jednostavna tehnika dubokog odmaranja, mentalna, vježba se dva puta dnevno, 15-20 minuta ujutro i navečer, i prije svega dakle, daje jedan vrlo dubok odmor, počinak od svakidašnjih aktivnosti i duboko iskorjenjuje duboko ukorijenjene stresove i napetosti koje normalnim spavanjem, snom mi jednostavno tijekom današnjeg svakodnevnog suvremenog ritma života ne uspijevamo otkloniti. Osnivač transcendentalne meditacije Maharishi Mahesh Yogi predstavio je sredinom 1970-ih program Siddhi. Riječ je o naprednim meditativnim tehnikama koje potiču stvaralaštvo, blaženstvo duha i sretnu dugovječnost. Tijekom Siddhi, tem Siddhi programa, tamo postoje određene formule. Pomoću tih formula čovjek nauči kako djelovati iz tog stanja najvećeg mira i tišine u svojoj svijesti, u sebi samome, tako da je svaka njegova misao maksimalno podržana sa svim zakonima prirode. Dakle, da se na jedan prirodan i spontani način želje puno lakše i brže ispunjavaju, recimo to tako. Dio programa Siddhi usmjeren je na razvoj tehnika jogijskog letenja. Tijekom meditiranja, kada praktikanti sjede u stavu s prekriženim nogama, postiže se sposobnost skakutanja. Tehnika jogijskog letenja je zapravo jedna od najzanimljivijih tehnika. Prije svega zato što je cijelo tijelo, cijela fiziologija uključena u sami proces. I zanimljivo je, kad govorimo o znanstvenom pristupu, dakle, to je jedan jedinstveni fenomen gdje oba dvije moždane polovice istovremeno rade i to vrlo usklađeno u svim frekvencijskim opsazima, što je vrlo rijedak slučaj. Za tu tehniku nije potreban nikakav napor. I ono što je zanimljivo, dakle, da to skakutanje koje mi sad vidimo kao žablje skakutanje, to je prva faza jogijskog letenja. Druga faza bi bila puno duži i viši skokovi ili zadržavanje u zraku, dakle levitacija. I treći stupanj, puna koordinacija duha i tijela. Dakle, kad um poželi poletjeti, ne znam, kud s jedne građevine na drugu, onda će tijelo to slijediti. Za to je potrebno još neko vrijeme, više jogijskih letača pod broj 1 i pod broj 2. Uvriježeno shvaćanje čovjeka da čovjek ne može letiti, dakle da druga osoba ne može letiti, to je isto jedna od prepreka koja nas danas malo koči u cijeloj toj priči. Jel? Savez za transcendentalnu meditaciju u Zagrebu posjeduje i letaonicu, prostor u kojem praktikanti naprednih tehnika Siddhi svakodnevno vježbaju jogijsko letenje. Općenito se skupi između 10 do 20 ljudi, toliki su prostori ovdje svaki dan, dakle više malo ljudi popodne, iako u suštini bi bilo puno važnije za nas same, a i za čitav naš grad, pa i za našu državu, kad bismo mogli imati veći prostor i više ljudi, dakle, postoji teorija 1% i efekta polja. Znači, kad kvadratni korijen iz 1% neke populacije, stanovništva, vježba ovaj program TEM Siddhi i jogijsko letenje na jednom mjestu i u isto vrijeme, automatski se stopa svih negativnih trendova i tendencija smanjuje, a pozitivnih povećava. Naprimjer, smanjuje se kriminal, smanjuje se broj saobraćajnih udesa, ne znam, zlouporaba droga, alkohola itd. A povećavaju se pozitivni trendovi kao recimo rast dionica na burzi, smanjenje nezaposlenosti, povećanje pronalazaka itd.
Dr. John Hegelin bavio se istraživanjima koje upućuju da prakticiranja meditacije imaju mjerljive utjecaje na trendove društvenih događaja. Godine 1993. proveo je veliku studiju u Washingtonu. 4000 praktikanata provodilo je napredne tehnike meditacije 2 puta dnevno tijekom 8 tjedana. Uspoređujući policijske podatke u razdoblju prije istraživanja, Hegelin je zaključio da su statističke vrijednosti zločina opale tijekom razdoblja prakticiranja meditacije. Taj se fenomen naziva Maharishijevim učinkom. Njemački znanstvenik dr. Klaus Volkamer provodi pokuse mjerenja polja koje je nazvao eteričnom suptilnom materijom, što možda predstavlja medij kroz koji se širi Maharishijev učinak. Stvara se polje oko velike skupine meditanata koje se širi prema cijelom društvu. Prenose se životne kvalitete suptilne materije iz svakog pojedinca u skupini, pa se postiže zračenje harmonije prema društvu. Tako se proizvodi Maharishijev učinak. Velika je to nada za svijet, budući da velike skupine meditanata na svakom kontinentu mogu odstraniti negativne tendencije modernog društva. Harmonija kolektivne svijesti može putovati diljem svijeta unutar polja suptilne materije. Za Hrvatsku, ako uzmemo da ima 4,5 milijuna ljudi u Hrvatskoj, 1% bi bilo 45 tisuća, dakle kvadratni korijen iz 1% bi bilo nekih 225 ljudi, jogijskih letača, koji bi ujutro i navečer svojim programom mogli ostvariti takvo ozračje da se jednostavno negativnosti ne mogu izražavati, a da korisne i pozitivne stvari za društvo mogu ići dalje naprijed. Ako se prisjetimo 1999. godine i ako se prisjetimo da je 500 vojnika Jugoslavenske armije došlo u zonu Prevlake, tamo kod Dubrovnika, i mi ne znamo zašto su oni došli, ali sa sigurnošću znamo zašto su otišli. Naime, u to vrijeme je Savez za transcendentalnu meditaciju mobilizirao jogijske letače domaće i inozemne, i kad je brojka u Dubrovniku, tamo na Babinom Kuku, u jednom hotelu, dakle kad je brojka se pojavila 113 letača ujutro i navečer, što je kvadratni korijen iz 1% Dubrovačke županije, automatski se vojska Jugo armije povukla. Evo recimo, to je jedan konkretan pokazatelj i za našu zajednicu i za našu državu. Rezultati više od 40 istraživačkih studija pokazuju da vježbanje jogijskog letenja utječe na smanjenje religioznih sukoba, ratnih napetosti, nasilja i kriminaliteta u društvu. I za mene osobno ova tehnika jogijskog letenja predstavlja jednu veliku radost, veliko zadovoljstvo, uživanje. Osjećam baš veliki priliv sreće i radosti tijekom same vježbe i nakon toga u aktivnosti osjećam da se stvari puno lakše rješavaju, događaju, da se rješenja za svakodnevne situacije puno lakše i bolje pronalaze nego inače. I pozivam druge Zagrepčane, Zagrepčanke i ljude iz Hrvatske i šire, kogod želi, da nauči ovaj program, da ga redovito vježba, da osjeti sam ili sama svoje dobrobiti u svom svakodnevnom životu i po želji da nastavi dalje vježbati, naučiti TMC program i jogijsko letenje i da možda jednog dana oformimo jako veliku grupu jogijskih letača za dobrobit cijele naše države. Prije 40-ak godina nitko nije ni čuo za pojam izvantjelesno iskustvo, niti je imao najblažu predodlju što je to. S vremenom to se počelo mijenjati i danas je taj pojam već široko poznat. Između ostalog i zahvaljujući jednom od pionira istraživanja izvantjelesnih iskustava, Williamu Bulmanu. Izvantjelesno iskustvo je, najjednostavnije rečeno, odvajanje svijesti od tijela. Milijuni ljudi su to doživjeli, no nažalost mnogi ne razumiju njegovo značenje, niti su uopće svjesni da je do njega došlo. Primary prelude. Glavni uvod ili početak izvan tjelesnog iskustva danas mnogi zovu vibracijsko stanje. Vibracijsko stanje je svaki fenomen koji se dogodi za vrijeme spavanja, koji odudara od uobičajenog. To se posebno odnosi na energetske fenomene. Naprimjer, bilo kakav osjećaj energije, osjećaj da dok ležite u krevetu vašim tijelom protječe energija, bilo kakav osjećaj zujanja ili buke, paraliza u snu. Paraliza u snu je izravan uvod u izvantjelesno iskustvo. Mnogi se plaše paralize, no ona je samo znak da ste se već odvojili od tijela. Mnogi ljudi to ne razumiju, pa se odupiru. Tada dolazi do noćnih mora, jer se ljudi boje onoga što ne razumiju.
no to je sasvim uobičajeno iskustvo. Bilo kakav energetski poticaj za vrijeme spavanja, ako vas netko zove ili dotakne, osjećaj plutanja ili potonuća, bilo kakav energetski događaj za vrijeme spavanja, može se smatrati vibracijskim stanjem. Energije se pomiču i naša se svijest kreće iz vanjskog, čvrstog tijela prema suptilnom, energetskom tijelu, što je zapravo bit izvan tjelesnog iskustva. Spavanje je izmijenjeno stanje svijesti koje znanost ne razumije. Promatrao sam ljude koji su spavali za vrijeme izvan tjelesnog iskustva. Mogu vam reći što se točno dogodilo. Ljudi su se odvojili od svojih fizičkih tijela. Više nisu bili u dodiru sa svojim tijelom kao da su napola u njemu, a napola vani. I tako bi lebdjeli cijele noći. Zapravo, svake noći svi ljudi doživljavaju izvan tjelesno iskustvo. O tome se radi. Ja mislim da je to mehanizam za napajanje. Naše pravo ja, naše energetsko tijelo se na taj način puni i povezuje s našim unutarnjim energetskim tijelom. Izvan tjelesna iskustva nisu nov fenomen, upravo suprotno, povijest obiluje njima, a neke opise možemo pronaći i tamo gdje bismo se najmanje nadali. Povijest gotovo svih religija puna izvan tjelesnih iskustava. U drugoj poslanici Korinćanima, Sveti Pavao je rekao: da li u tijelu, ne znam, da li izvan tijela, ne znam. To je citat iz Biblije. Posvuda se mogu naći reference na izvan tjelesna iskustva. Otkrivenje počinje provokativnom rečenicom: za njeh se u duhu u dan gospodnji. Što to znači? Može ukazivati na izvan tjelesno iskustvo. Pisac zatim opisuje fantastične dimenzije pune raznolikih nefizičkih pojava. Što bi to moglo biti osim izvan tjelesnog iskustva u kojem je ušao u drugu dimenziju stvarnosti? Tibetanski budizam pun je primjera izvan tjelesnog iskustva. Tibetanska knjiga mrtvih podučava ljude kako napraviti prijelaz. Neki oblici joge podučavaju kako postići izvan tjelesno iskustvo za vrijeme sna. To je takozvana joga sna. Većina svjetskih religija spominje prijelaz svijesti u nekom obliku, no mi smo ih etiketirali. Nekod se to zvalo duhovni doživljaj ili nadnaravni događaj. No što ako se tu doista radi o izvantjelesnom iskustvu, a mi smo ga etiketirali pogrešnim imenima? Cijela se religija temelji na tome. To je srž. Nažalost, tome su dodane brojne druge stvari. Ako pratite povijest budizma, hinduizma, kršćanstva, sve su velike religije u jednom trenutku imale nekoga tko iz fizičkog tijela prešao u svoje duhovno tijelo i to su nazvali duhovnim doživljajem. Jednostavno su to etiketirali. Svi su ti događaji izvantjelesna iskustva. Ona su temelj svih duhovnih doživljaja kroz povijest. Bilježi se porast broja ljudi koji doživljavaju izvantjelesno iskustvo. No tu valja zanemariti puku statistiku i odbaciti pogrešno mišljenje kako se taj fenomen danas javlja češće nego prije. Istina je da ljudi danas mnogo više znaju o tom fenomenu i lakše ga prepoznaju. Ljudi prije nisu znali što je to, nisu imali pojma. Znali su samo da se radi o nečem neobičnom. Odjednom je ugledali svoje tijelo. U Americi je sintagma izvan tijela postala sasvim uobičajena. Upotrebljava se i u vicevima. Ljudi danas znaju što to znači, no prije 30 godina nisu to znali. Došlo je do evolucije svijesti i postali smo toga svjesni. Baza znanja se proširila i to je učinilo promjenu. Ljudi danas ne misle da se radi samo o neobičnom iskustvu, nego nečem više. To nije bio samo lucidan san, nego izvan tjelesno iskustvo. Slažu kompletnu sliku i počinju razumijevati što su ta iskustva. Definitivno se čini da je došlo do velikog povećanja izvan tjelesnih iskustava. Djeca doživljavaju svašta. Dobivam mnogo pisama od roditelja. Kad kažem mnogo, mislim na desetke tisuća pisama. Mnogi se pitaju postoje li i koje su posljedice ovog iskustva. Hoće li ono promijeniti naš pogled na fizičko tijelo i sam svijet? Jednom kada ljudi dožive izvan tjelesno iskustvo, njihovo se poimanje stvarnosti sasvim mijenja. Kao prvo, više ne ovise o sustavu vjerovanja. Pomislite koliko je to oslobađajuće. Ljudi su do sada ovisili o svojoj vjeri kako bi dobili djelić informacije, a danas shvaćaju da ne moraju ovisiti o vjerovanju i da sami mogu doživjeti ta iskustva. Mogu provjeriti svoju besmrtnost, mogu iskusiti kako istražuju druge dimenzije stvarnosti i komunicirati s ljudima koji žive izvan naše fizičke dimenzije. Time se ljudima otvara posve novi svijet. Za milijune ljudi diljem svijeta dolazi do velikog proširenja svijesti.
postaju svjesni da je njihovo fizičko tijelo samo dijelić njihove svijesti. Znaju da su mnogo više od toga, te da mogu sami otkriti istinu i pronaći odgovore. Ne moraju više biti pijuna religija ili bilo kojeg drugog sustava vjerovanja koji je stvorio čovjek. Ne moraju više ovisiti o piscima kako bi doznali informacije. Knjige im više ne trebaju. Jedan sam od rijetkih pisaca koji se to usuđuje reći. Ne želim da ljudi ni meni vjeruju. Svrha moga pisanja jest da ljudima dam moć da sami dožive svoja iskustva, kako bi sami znali što se zbiva, jer je jedino takvo znanje bitno. Sve je ostalo samo vjerovanje. Sintagmu izvan tijela prvi je upotrijebio Raymond Moody i objavio je u svojoj prvoj knjizi. Tako je postala popularna. Prije se ovaj fenomen zvao astralna projekcija ili astralno putovanje. Prijatelj mi je dao knjigu o tome koja me sasvim oduševila. Nisam mogao vjerovati. Čitao sam je, ali ono što sam čitao činilo mi se previše ludim. Bilo mi je nepojmljivo da čovjek ima tu sposobnost. Obuzela me želja da to dokažem ili pobijem. Nisam vjerovao u to. Stajao sam čvrsto, s obje noge na zemlji. Pohađao sam sveučilište, studirao sam. Nisam vjerovao da postoji išta drugo osim fizičkog svijeta. No odlučio sam iskušati te tehnike i tako sam iskušao tehniku Target. Nakon 3 tjedna korištenja te vrlo jednostavne tehnike, odjednom sam se osjetio lakšim. Pružio sam ruku i ruka mi je prošla kroz zid. Shvatio sam da sam uspio. Izašao sam iz tijela. Pomislio sam da bih trebao ustati, zatim sam stajao pored kreveta i gledao na svoje tijelo. To je šokantno u početku. Nisam mogao vjerovati da je to stvarno. Otvorio mi se novi svijet. Osjećao sam se poput Kolumba. Ja sam bio istraživač. To mi je iskustvo promijenilo život. Više nisam trebao vjerovati jer sam sada znao. Nisam više morao ni o kome ovisiti. To mi je postala strast. Htio sam otići sve dalje i dalje da vidim koliko daleko mogu otići. Htio sam otkriti odgovore. O tome pišem. Zadnjih godina, ako se nađete na pravim mjestima, često ćete čuti pojam električni automobil. Prije 100 godina takvih automobila na tadašnjim prašnjavim putovima nije nedostajalo. Čak i čitava flota njujorških taksija na prelazu iz 19. u 20. stoljeće bila pokretana strujom. Danas električnih automobila uglavnom nema, ali i to se mijenja. Između ostalog i zahvaljujući nekim garažama prepunim entuzijazma. Ja jednostavno mislim, a i u svijetu se dokazalo da je learning by doing, znači učiš tijekom rada najviše. Znači, u električnim autima nećeš naučiti na faksu. To se jednostavno ne uči, to je prenovo. Kada vi pobijedite neki auto benzinski nabrijani od 600 konjskih snaga, imate to na video snimljeno, to je dokaz. Ulaganja u industriju električnih automobila neprestano rastu. Takva bi vozila smanjila ovisnost o nafti i onečišćenje okoliša. U drugoj četvrtini 2010. godine kalifornijska tvrtka Better Place već je prikupila $350 milijuna za razvoj nove infrastrukture. Zamisao je da se u budućnosti izrade postaje za napajanje električnih automobila. Vozači bi na takvoj postaji dobili punu bateriju i nastavili vožnju, a bateriju u koju su rabili ostavili bi kako bi se napunila za sljedećeg vozača. Pred inovatorima i proizvođačima je niz izazova u standardizaciji dizajna budućeg električnog automobila. 22-godišnji inovator Mate Rimac hrabro se upustio u tu svjetsku utakmicu. Prve zanimljive inovacije i patente za koje je dobio nagrade diljem svijeta počeo dizajnirati još u srednjoj školi. Primjerice, sustav pokretnih retrovizora omogućava izbjegavanje mrtvog kuta tijekom vožnje. To je jedan sustav koji rješava problem mrtvog kuta, koji je treći uzrok nesreće nakon alkohola i brzine. I velikim proizvođačima se ta ideja jako svidjela zato što je jako jeftina. U biti koriste postojeće elemente, znači motore u retrovizorima, senzor zakrita volana i neke druge podsustave u autosenzore koji su već tu. Mate je oduvijek bio zaljubljenik u automobile i tehnologiju. Posjedovao je stari BMW kojim je vozio različite utrke. Prije 3 godine, tijekom natjecanja na grobniku, automobilu je eksplodirao motor. I onda sam gledao u rupu pod haubom i pitao se šta ću napraviti. Pa sam mislio jednostavno, ajde probati na struju, jer mi je to ono, htio sam od uvijek napraviti auto na struju. Ali za prvu verziju auta sam kupio dijelove koji postoje, jednostavno i ugradio ih u auto.
ali nije mi to baš bilo, vidio sam da se to može napraviti puno bolje. Pa sam tako krenuo raditi svoje dijelove i malo po malo sam zamijenio te postojeće dijelove koje smo kupili sa vlastitim dijelovima, znači koje smo mi ovdje razvili, koji su bili puno bolji od ičeg što je bilo za kupiti. Nakon svakog rastavljanja i sastavljanja dijelova, automobil je postajao snažniji i lakši. Energetsko srce električnog automobila je sustav baterija koji određuje njegovu autonomiju i domet u vožnji. Recimo, električni motor ima samo jedan okretni dio, to je rotor u elektromotoru. Dok benzinski motor ima stotine, znači tu imate radilicu, klipnjače, klipove, ventile, federe, sto stvari koje kod električnog motora otpadaju. I nema potrebe za uljem, nema vode za hlađenje, kod nekih, dobro, neki se hladi vodom. I to je jednostavno puno bolji način kako da se auto pogoni. Tu je stalna evolucija naših baterija, znači mi stalno eksperimentiramo sa novim baterijama, radimo svakakve, znači tu su laboratorijska ispitivanja, znači jedna ćelija se uzme i onda se ona testira na sigurnost, da li će eksplodirati ako dođe do sudara, šta se dogodi u kratkom spoju, pri kojoj temperaturi ima kakve karakteristike, sve se snima termalnom kamerom. Prije pol godine smo radili sa ovim cilindričnim ćelijama, tada su bile najbolje. Poslije odabira najbolje baterijske ćelije, sustav se dizajnira na računalu. Izrađuje se elektronika koja nadzire rad svake ćelije u bateriji. Ako imate dobar nadzorni management sustav za bateriju, ona će jako dugo trajati, imat će jako dobre performanse, nadživit će svaki auto ako je to dobro odrađeno. Ako nemate dobar management sustav, što zna biti problemi velikim proizvođačima, se događaju stvari da te baterije jednostavno nakon par godina izgube veliki dio svog kapaciteta, prije vremeno se mogu skroz pokvariti, znači one ako se jednom isprazne do kraja, one su gotove. A ako taj battery management sustav nije dovoljno pametan, to će se dogoditi. U budućem prototipu električnog automobila baterijski će sustav biti debeo samo 4 cm i nalazit će se u podnici. Takva koncepcija utjecat će na bolje iskorištavanje prostora za putnike, čvrstoću i bolje upravljanje vozilom. Ovaj sustav služi samo za prezentaciju. Naime, može se prilagoditi unutrašnjosti vozila ovisno o želji vozača. Znači, danas je moguće napraviti auto sa 400 do 500 km dometa i mi radimo na tome. Znači, naš trenutni auto može prijeći 200 km sa jednim punjenjem i to sa ovom baterijom koja je, znači, vrlo kompaktna. Brzina punjenja, recimo konkretno ova baterija može biti puna za 15 minuta ako je dovoljno jak izvor struje. Samo to, naravno, ne postoji infrastruktura za to. Ako auto punite na običnu utičnicu, to će trajati sigurno 3-4 sata. Ali, recimo, ja sam kod sebe doma ugradio visoku struju, znači imamo trafo stanicu kraj kuće i visoku struju imamo i meni auto pun za 15 minuta ako je spojen na tu visoku struju, ako je skroz prazan. Ali stvar je u tome da u biti ljudi ne trebaju se voziti 400 km na dan. Znači, ako ćete vi imati auto koji može prijeći 150-200 km i ga stavite preko noći da se puni i vas ne zanima da li punjenje traje 2 sata ili 6 sati, vi spavate dok se on puni, dok je struja jeftinija. Mate je razvio i zamjensku bateriju za standardni olovni akumulator koji se nalazi u benzinskim automobilima. Velika prednost toga je što ima puno dulji životni vijek i puno je lakše. Znači, ova tu baterija ima 3 kile, dok baterija u mom autu koja serijski dođe s njim ima 23 kile. Znači, to je ogromno smanjenje. Kod auta je jako bitna težina, što vam je auto teži, to više troši, to slabije ide i tako dalje. Znači, proizvođači jako puno truda ulažu u to smanjenje težine, a sa ovak malom izmjenom, znači samo se promijeni akumulator, se dobije jako puno. S tim da nema nikakvih nedostataka, znači to je suhi akumulator sa liti željeznim ćelijama, tu nemate kućenje nikakve, znači to je sasvim suho, nema otrovnih tvari, ne može se zapaliti, ima unutra cijelu elektroniku koja nadzire se i relej ugrađen koji iskapča bateriju u slučaju da se kod auta nešto pokvari pa da se baterija ne bi oštetila. Mnogi su se proizvođači zainteresirali za ovaj dizajn električnog automobila. Mate je već dobio narudžbu za izgradnju superiornog, sportskog električnog automobila. U benzinski automobil ugradit će se dijelovi koji će ga učiniti električnim, kako bi mu se povećale performanse. Ljudi smatraju da su električni auti čudni.
zato što navikli su na benzince i oni se moraju sad privikavati na neke druge standarde kod električnih auta. Kad ljudi uđu u električni auto, pitaju gdje je G3, kao je li automatik ili se mijenja brzine. Nema kod električnog auta brzina, znači on ne treba uopće mijenjati brzine. On kad stoji na mjestu, motor se ne vrti. I to je normalno, nije normalno kao kod benzinskih auta da on stoji na mjestu i troši gorivo. Ali ljudima to nije baš jasno, oni misle da je električni auto nešto čudno. Ali u biti je obrnuto, puno više logike ima kad vi stojite da stoji i motor, da se ne troši gorivo, niti elektrika u ovom slučaju struja. Jel? Jednog dana kad će malo postati ovaj mainstream, kad će više ljudi imati električne aute, će ljudima to biti normalno. Doći doma, uštekati auto u struju i moći se voziti s tim skoro za besplatno. Dok će im biti čudno gledati ove koji voze smrdljive benzinske aute. Sveobuhvatna kontrola uma star je san vlastodržaca. U 20. stoljeću pomoć su im priskočile nove tehnologije. Od kemijskih supstanci, elektromagnetskih valova, pa do tajanstvenih antenskih sustava zvanih HARP. Neki su istraživači skinuli neke od brojnih velova koje prekrivaju takve projekte. Psihotronička oružja odnose se na sustave takozvanih neubojitih oružja. Elektronski uređaji i psihoaktivne tvari rabe se za izmjenu emocionalnog stanja pojedinca ili ciljne skupine. Tijekom hladnog rata porastao je interes za psihotronička istraživanja, tako da je 1980. godina psihotronika ušla i u vojna učilišta Čehoslovačke. Amerikanac hrvatskog podrijetla, dr. Nik Begić, jedan je od najpoznatijih svjetskih istraživača tajnih projekata i psihotroničkih oružja. Početkom vijetnamskog sukoba, sredinom 1960. godina, domogli smo se jednog sovjetskog uređaja pod nazivom LIDA. Tim uređajem sovjeti su ratne zarobljenike uvodili u svojevrsni trans radi izvlačenja obavještajnih podataka. Djelovao je na principu treperavih svjetala i emitiranja zvukova, te stvaranja elektromagnetskih polja. Sovjeti su otkrili takozvani učinak 25. sličice. Umjesto svake 25. sličice filma, u trenutku vam prikažu nešto drugo, što će izvan svake sumnje ostati u podsvijesti i dovesti do određene promjene. U ruskom vojnom časopisu Orijentir objavljen je članak koji je kasnije preveden i objavljen na američkim vojnim akademijama. U engleskoj verziji zove se Um nema zaštitne zidove. U tom se članku govori o nizu utjecaja na čovjekovo ponašanje s pomoću takvih sustava. Psihotronični generator stvara snažne elektromagnetske valove koji se tada mogu odašiljati posredstvom telefonskih linija te televizijskih i radijskih mreža, dovoda i instalacija, te žarulja. Bilo bi moguće manipulirati s ponašanjem onih koji bi došli u dodir s tim signalom. Kad malo bolje razmislite, zapravo smo svi u dohvatu tog sustava. Svi smo u toj mreži. Ruski istraživač i autor knjige Psihotronička Golgota Nikolaj Ivanović Anisimov definirao je psihotronička oružja borbenim sredstvima koja utječu na vid i dovode do promjena u krvožilnom sustavu i koordinaciji tjelesnih pokreta. Uništenje psihe neprijatelja krajnji je cilj tog napada. The other thing though that goes much further is the idea of the brain being able to be manipulated by external fields. This is an area. Druga stvar koja ide još dalje odnosi se na pretpostavku da je na um moguće utjecati s pomoću vanjskih polja. To je područje na kojem vojska provodi vrlo opsežna istraživanja. Jedan od najnovijih članaka iz tog područja koje sam pročitao potiče iz časopisa razvojnih laboratorija američkog ratnog zrakoplovstva, Technology Horizons, a riječ je o publikaciji koja izlazi jednomjesečno. Članak o kojem govorim napisali su pripadnici Uprave za elektromagnetske oružane sustave. Oni predviđaju da bi se osjeti mogli zavaravati sintetskim slikama i hologramima, što bi dovelo do pomutnje vida i zavaravanja drugih osjeta, sluha, okusa, dodira ili mirisa. Drugim riječima, ometali bi uobičajene načine na koje mozak tumači vanjsku stvarnost. Biti u mogućnosti upravljati čovjekom, a pritom ne uništiti uređaje, zapravo je najvažniji dio tog programa. To je u konačnici pravi cilj, nadzor nad uvjetima na bojišnici, nadzor nad sudionicima borbe, protivnicima na bojišnici. Zamisao o ostvarenju cilja, primjeni te tehnologije u svrhu ratovanja, postala je dio velikih napora američke vojske.
Dr. Begić izuzetno je zabrinut zbog dugogodišnjeg razvoja tajnih tehnologija koje omogućavaju nadziranje uma i slične zloporabe. Zbog svega što se može dogoditi, čini mi se da je to vjerojatno najvažnije tehničko pitanje koje postoji. Pogledajmo žrtve pokusa na ljudima u Sjedinjenim Državama. Prema podacima Hazel O'Leary, tadašnje ministrice za energetiku u Clintonovoj vladi, tijekom razdoblja od 40 godina, različitim pokusima podvrgnuto je više od pola milijuna Amerikanaca koji zato nisu dali svoj pristanak. Bilo je tu svega, od pokusa projekta MK Ultra za nadzor uma do ubrizgavanja sifilisa Afroamerikancima na američkom jugoistoku kako bi se utvrdilo kada će i kako umrijeti. Do nas dolaze i to već godinama priče o velikom broju takvih slučajeva. Vrlo je teško u te podatke uvesti red, znati odrediti koji su ljudi uistinu bili žrtve, a koji su imali ili imaju neke druge probleme. Kroz sve to provlači se određeni obrazac. Kad promotrimo povijest ove zemlje, pa s obzirom na dosadašnja priznanja o tim pokusima, ja osobno uopće, ali baš ni najmanje, ne sumnjam da se ta tehnologija koristi na takav način. U svemu je najtužnije što je sve to užasno teško otkriti zbog mnogo načina s kojima je moguće manipulirati čovjekovim ponašanjem. Istraživači pretpostavljaju da se razvoj psihotroničkih oružja odvija i unutar HARPA, istraživačkog programa američkog zrakoplovstva i mornarice. Službena zadaća programa odnosi se na istraživanje uvjeta u ionosferi za komunikacijske i nadzorne sustave. Begić smatra da se odašiljanjem signala u frekventnom opsegu izuzetno dugih valova može manipulirati emocionalnim stanjima ljudi. Pouzdano znamo da izuzetno dugi valovi, kad ih usmjerimo i stvorimo na točno određene načine, mogu utjecati na ponašanje. Do toga dolazi postupkom koji nazivamo zarobljavanje mozga. Mozak se pritom hvata za te vanjske signale, počinje ih odražavati i oponašati, tako da im se ne može oduprijeti. Stoga je nastala ta metoda kojom se postiže da niske frekvencije ipak dođu do čovjeka. Mozak hvata taj signal i s njim počinje ulaziti u područje sinkronizacije. Kad smo odlučili predstaviti HARP Europskom parlamentu, predstavili smo i problem nadziranja uma, iako ga nismo nazvali tim riječima. Europski parlament na posljetku je donio rezoluciju jer smo ih uspjeli uvjeriti u postojanje te tehnologije. Dali smo im snop dokumenata bez oznake tajnosti koji je bio debeo 1 metar. Prva tri članka rezolucije bave se HARP-om, a posljednji poziva na donošenje međunarodne konvencije koja bi uvela globalnu zabranu razvoja i korištenja oružja koja bi mogla omogućiti bilo koji oblik manipuliranja ljudskim bićima. Uoči službenog saslušanja u nazočnosti članova odbora i nekoliko predstavnika europskih medija, demonstrirali smo im jedan infrazvučni uređaj. Pokazali smo kako se glasovne informacije koje ljudi slušaju na radiju mogu prenijeti izravno na živčani sustav, tako da ih čovjek čuje kao one poznate glasove u glavi. Dr. Begić navodi važnost knjige Između dva razdoblja koju je 1970. godine napisao Zbigniew Bžezinski, jedan od tvoraca trilateralne komisije. Bilo je to prije nego je postao savjetnikom za nacionalnu sigurnost predsjednika Jimmya Cartera. Dio knjige koji govori o pojmovima fizičkog nadzora uma osobito me zapanjio. Riječ je o razvoju tehnologija koje će omogućiti utjecaj na čovjekovo ponašanje na veoma destruktivan i razoran način. Autor u toj knjizi kaže da tko god bio na vlasti, liberali ili konzervativci, neće se moći oduprijeti iskušenju da to iskoristi za vlastite političke ciljeve. Takva bi i želja nadjačala razum. Držim da je s time sve rečeno. Smatram da bi se uvijek trebali držati jednog pravila. Ako nešto ne pridonosi čovjeku u djelovanju uz njegov slobodni pristanak, tada to ne treba ni činiti. Materijalni vanjski dio svijeta do danas je dosta dobro istražen. Posljednjih desetljeća mnogi su se istraživači okrenuli tajanstvenom svijetu unutarnjih iskustava i podvrgnuli ih znanstvenim metodama. Zaključili su da smo mi biološko-kemijska bića u složenom multidimenzionalnom nelinearnom sustavu.
Istočne tradicije duhovnosti njeguju ideju o univerzalnoj povezanosti svijesti, prirode i kozmosa. Najnovija istraživanja namjere i svijesti te koncepti kvantne nelokalnosti, reakcije između čestica koje naizgled nisu povezane, proširili su znanstvene vidike. Mnogi znanstvenici diljem svijeta dolaze do zadivljujućih spoznaja u suvremenim pokusima koji približavaju naizgled suprotstavljene filozofije znanosti i duhovnosti. Primjerice, dr. Rolin McCreighty, voditelj istraživanja veze između srca i svijesti u institutu HeartMath u Sjevernoj Kaliforniji. In fact, we can measure the field of the heart many feet outside of the body. Polje srca možemo izmjeriti čak i na udaljenosti od nekoliko metara od tijela. Sigurno je da takvo polje može doprijeti i do mozga, pa možemo mjeriti njegove učinke. Srce zaista komunicira s mozgom putem tog energetskog ili magnetskog polja i utječe na neurone. Nakon svakog otkucaja srce pošalje jak pritisni val kroz arterije koji utječe na stanice. Kada taj pritisak stigne do mozga, usklađuje sve neurone, pa utječe na percepciju i sam mozak. Najutemeljenije znanstveno istraživanje koje dokazuje da postoji inteligencija srca jest istraživanje intuicije. Ono pokazuje da srce može predvidjeti buduće događaje s velikim omjerom vjerojatnosti. Primjerice, vozimo auto i odjednom odlučimo usporiti ili krenuti drugim putem. Nakon toga saznamo da bismo bili upleteni u prometnu nesreću da to nismo učinili. Zanimljiva istraživanja o altruizmu i ljubavi provodi Marilyn Schlitz, potpredsjednica Odjela za istraživanje i obrazovanje u Institutu noetičkih znanosti. Zanimalo me, pridonosi li pružanje ljubavi našem zdravlju i dobrobiti nas samih? Tomu nas možda poučavaju duhovni, religijski aspekti naše kulture, ali ne i naš obrazovni sustav. Proučili smo mnoštvo različitih pristupa o tome kako otvaramo srce drugoj osobi. Istraživali smo mogu li iscijelitelji stvoriti fiziološke promjene u osobi s kojom su bili u paru. U preko 14 formalnih pokusa koje smo proveli u laboratoriju, pronašli smo statistički važne razlike u fiziološkoj aktivnosti ispitanika, na koju je djelovao iscijelitelj u usporedbi s kontroliranim uvjetima kad iscijelitelj nije slao takve namjere. Napravljeno je oko 150 istraživanja o liječenju na daljinu različite kvalitete. Elizabeth Targ bila je klasični psihijatar i radila je u Kaliforniji. Okupila je različite iscijelitelje iz svih dijelova Amerike, od tradicionalnih kršćanskih iscijelitelja do indijanskih šamana. Nakon višemjesečnog trajanja programa utvrđeno je da su se oni pacijenti za koje su se ti iscijelitelji molili polagano oporavljali. Otkrili su da je molitva bez ikakve sumnje u velikoj mjeri utjecala na zdravstveno stanje pacijenata, bez obzira što pacijenti nisu znali da se za njih moli. Ako imamo skupinu ljudi koji zajedno mogu postići srčanu koheziju, onda oni mogu stvoriti skupno srčano polje. Jedna od dobrih strana te pojave jest da možete postići veći intenzitet namjere. Najveći uspjeh koji proizlazi iz toga jest da skupina može bolje upravljati svojim postupcima. To je najveći dar koji možemo dobiti otkrivanjem inteligencije srca. Iz osobnog života možemo ukloniti stres. Praktični dio istraživanja odnosi se na poboljšanje naših odnosa i svakodnevnog donošenja odluka. Pomaže nam u očuvanju energije, čuva nas od bolesti od kojih ne moramo nužno oboljeti ako upravljamo svojim osjećajima. Upravljanje vlastitim emocijama ima najveći utjecaj na vlastito zdravlje. Znanost sve više dokazuje da je srce dom našeg duha i više razine svijesti. Jer Lyons godinama istražuje izmijenjena stanja svijesti i tehnike iscjeljivanja. Znanje je prikupljao iz izvornog američkog šamanizma, to jest od Indijanaca iz plemena Hopi. Mislim da je najviše stanje izmijenjene svijesti spoznaja naše božanske prirode. Spoznaja da predstavljamo biće koje u sebi ima moć ljubavi, snage i stvaranja. U staroj kršćanskoj tradiciji postoji mnogo priča o svecima i prorocima koji su doživjeli prosvjetljenja i mistične doživljaje. Prema mojem iskustvu, oni su doživjeli najviši stupanj izmijenjenog stanja svijesti. Bog u svojoj biti prenosi ljubav, milost, on je utjelovljenje ljubavi. Život zna biti težak i okrutan, pa u sebi nosimo mnogo boli. Kad je netko silno bijesan jer se primjerice posvađao sa susjedom, taj se bijes godinama taloži i truje stanice tijela.
U 40 ili 50 godina taj bijes može izazvati rak, tumor na mozgu, može pokvariti vid, zgrčiti stanice. Veoma je važno otpustiti taj bijes i vratiti se ljubavi, čime se približavamo Bogu, a to je najviše stanje izmijenjene svijesti. Nizozemski kardiolog Pim van Lommel posvetio se istraživanju iskustava bliskih smrti kod ljudi koji su preživjeli zastoj srca. Autor je mnogih znanstvenih studija o odnosu svijesti, mozga i smrti. Tražili smo objašnjenje za iskustva s ruba smrti u dosad najvećem znanstvenom istraživanju. Moguće je dokazati da postoji stanje pojačane svijesti koje uključuje sjećanje iz ranog djetinjstva, identitet i izvantjelesnu percepciju beživotnog tijela gledanog s visine. Moguće je dokazati da za to vrijeme u kori mozga nije bilo nikakve aktivnosti, što znači da svijest nije vezana uz tijelo i da je uvijek svugdje oko nas. Tijekom tih iskustava možete sresti preminule članove rodbine i svjetlosno biće. Neki osjete kako im se vraća životna snaga i pred očima im se odvrti cijeli život, svaka misao, riječ i događaj, uključujući i svijest o posljedicama koje su donijeli vama i drugima. A onda se morate vratiti u svoje tijelo jer još niste ispunili neku zadaću. Smrt je kraj našeg fizičkog tijela, ali ne i kraj naše biti, onoga što jesmo. Svijest se nalazi u višoj dimenziji izvan vremena i prostora. To je nešto poput polja vjerojatnosti u kvantnoj mehanici. Sudeći prema svim tim dokazima rubnih znanstvenika, svi smo mi povezani. Naša tijela razgovaraju s nama i svijetom putem frekvencija. Imamo istovremenu vezu sa svim stvarima na svijetu. Ljudske su sposobnosti mnogo veće nego što nam je to ikada rečeno. Imamo mogućnost doći do tih informacija. Mi nismo sami, dio smo velike cjeline. Istinska mudrost počiva u srcu. To je živ, inteligentan dio našeg bića kojemu možemo pristupiti. Ako je srce najjače magnetsko središte u ljudskom tijelu, onda će ono imati i najjači utjecaj na kvantno polje. Naime, psihokinetički se događaji uglavnom zbivaju na razini kvantnog polja. Čak i intuicija, kvantno polje nije statično, nalazi se na živoj, inteligentnoj razini. Znanost je nastojala istražiti fizički, materijalni aspekt izvanjskog svijeta. To smo veoma dobro istražili. No istodobno smo zapostavili i okrenuli leđa svojem unutarnjem iskustvu i to zato što ga nismo mogli lako istražiti. Mi smo biološko-kemijska bića u složenom, multidimenzionalnom, nelinearnom sustavu. Gledali ste emisiju s naslovom, ili preciznije pod naslovom, Čudno. Nadamo se da čudnog nikad neće nestati. Kakav bi to samo dosadan svijet bio. I još samo pozdrav u ovo čudno doba noći. Doviđenja.